I, ok. Da. A, religija i znanost. Gdje je granica, dobro, to je česta gdje je tema. Česta tema. Gdje je granica, gdje je poveznica i kako napraviti da to nekako funkcionira u skladu, jer znamo da ne možemo jedno bez drugog. Ljudi vjeruju, pa ljudi vole vjerovati. Sigurno je poveznica metafizika. Potrebna nam je znanost, isto također. Je, točno, potrebna je znanost. Zašto se više ne izučuje metafizika? Ali, ali znanost ne rješava sve probleme. Znanost je slijepa bez religije. I nama je danas potrebno više nego ikad ljudi filozofskog, duboko filozofskog znanja u svim pozicijama društva. Više nego ikad. Ne STEM, stalno čujete STEM u školstvu, u znanosti, svuda, u svim ustanovama, naročito u Americi i Europi, STEM, science, technology, engineering. No? Ne treba nam toga, toliko nama trebaju filozofi, metafizičari, ljudi koji duboko razumiju društvo i svijet i koji mogu pomoći da društvo bolje funkcionira. Zašto? Ali ovo malo prije što ste vi htjeli poveznicu između znanosti i metafizike, mogu se nadovezati na nešto što ja rijetko kome ispričam. A kad već pričam, ono što smo na telefon pričali. Želite da to opet ispričam? Da. Ko dijete, šta sam osjećao i tako dalje. Da. Dakle, u petom razredu osnovne škole, ja, ovaj vaš sugovornik, toliko je bio zaintrigiran svijetom i postavlja je neko nevjerojatno pitanje. Nisam mogao pojmit i shvatiti da svijet postoji. Ono što je svima datost i sasvim normalno, meni je bilo neprihvatljivo da svijet postoji, da materija postoji. I nakon puno razmišljanja, umovanja, meditiranja i tako dalje, zaključim da čestica ne postoji. Ako čestica ne postoji, ne postoji ni materija, ni svijet. Naravno, onda se postavlja odmah pitanje, pa šta je onda ovo, je tako? A to je današnja fizika čak otkrila. Fizika je to danas otkrila. A ja sam kod dijete zamišlja česticu kao neku fluktuaciju u tom nekom, kasnije sam saznao na studijima fizike, eteru. Da je to fluktuacija etera, a eter je nematerijalna. Prema tome, kad elektron ide iz ove točke, on tamo točku, ne ide stvarna materija, čestica, iz jedne točke prostora, u jednu drugu točku prostora u vremenu, nego je fluktuacija kao val na moru prešla i odavde tamo. Mislim da je to lako shvatiti. Lako je shvatiti, ali je možda nekom... Ko ne razumije, nije lako, ali ok, onda imaš druga pitanja. Ajmo reći znanost, ajmo reći tehnologije. Najobičniji čovjek koji još nije dan danas jasno kako funkcionira radio ili Bluetooth, ne daj Bože. Možda ok, možda nekom je, ali ima tu puno pametnih na kanalu gledatelja isto. Ali onda opet kad se vratimo na ovo vaše razmišljenje, 30% NASA, neki dan čitam u mainstream mediju, 30% šanse NASA daje da živimo u, kako se to kaže, u virtualnoj stvarnosti. Virtualna stvarnosti. Da ne kažem Matrix. A to je upravo ovo što na tragu što sam pričao malo. Sad će neko reći... Odsustvo materije. Što želimo reći sa pojmom, sa cime? Da li mi postojimo uopće? Kao postojimo fizička, uvjetno. Fizička bića. Uvjetno. Ne kao stvarna materija u vremenu i prostoru, nego uvjetno, kao misao. U tom smislu postoji. Nakon toga se postavlja logično pitanje. Ako vi mene udarite ili ako na vas padne cigla, zašto vi osjećate bol onda? A ja, to, ja sam očekivao to pitanje, ali ne od vas, ali vi to meni više argumenta radi, ne da ne znate šta, o čemu pričamo, dok bi neko sa ulice uvijek postavi takvo pitanje. Ja? I on je siguran da je pametan i mudar i da je on sugovornika pobjedio u diskusiji o prirodi, metafizičkoj prirodi materije i svijeta. Međutim, odgovor na to pitanje je sljedeći. Dakle, iluzornost materije, iluzornost tijela, iluzornost centralnog nervnog sustava, neurona, je tako? Duša je na sasvim drugoj razini nego ovo iluzorno tijelo. Ako ćemo pravo govoriti, energetsko tijelo, materijalno, navodno, navodne znake, materijalno tijelo i uzročno tijelo, duša, su jedno te isto, a su prividno tri tijela. Na to pitanje je sljedeći. Dakle, to je
to je sve u vašoj duši. To je tako dizajnirano. A možete odmah se sjetiti nečega da ako vam neko dade za vrijeme operacije anesteziju, ili osjećate bol? Ili osjećate bol? Kad vam neko dade anesteziju, ne osjećamo bol, je tako? Jasno. Zašto ne osjećamo? Pa ako je to sve materijalno, morali bi osjećati bol. Ali vidimo da je bol osjećaj tu, a ne u tijelu. Prema tome, pošto su sva tri tijela iluzorna, a ljudsko tijelo je tako dizajnirano od strane stvoritelja, dizajnirano je zbog određenih dubokih, duhovnih, metafizičkih razloga da osjećamo bol na ovom svijetu u inkarniranju tijelu. Mislim da to i nije tako teško shvatiti. Ali opet se vraćam na ono staro pitanje, jedno to isto pitanje me muči već godinama. Zašto ako mi ne znamo još za to, ako ne znamo šta je točno definirati, sad će neko reći, se stoji se elektrona, neutrona i protona, ali tako, bit će pametan. I pobijedit ćete u argumentu, vjerojatno i mene isto. Ali ne znamo što je vrijeme, ne znamo što je život, ne znamo što je atom. Ali gradimo, evo, neki dan smo došli na Mars sa roverom. Zašto putujemo na Mars, a ne znamo još šta se nalazi? 80% ili 90% svjetskih mora je neistraženo. Dobro, to putovanje na Mars, svemirska tehnologija, to smo već nešto se dotakli, da znanost, grozničava aktivnost u znanosti ima više razloga. Prvo je to razlog metafizički, jer smo u tom dobu svijeta gdje vlada grozničava aktivnost, materijalna aktivnost, i jednostavno civilizacija sebe sili da stalno otkriva i stvara. To je prvi razlog. Drugi razlog je biznis. Vi zapošljavate puno ljudi i zarađujete novac, jel, kad vi šaljete neke letilice, rakete i tako dalje, stvarate tehnologiju, to je jako povezano s biznisom, a to je opet materijalna aktivnost. Tako. U tom smo dobu i jednostavno to je lako razumljivo zašto je ta tolika aktivnost u znanosti i tehnologiji. Okay, a istina, ovo što ste rekli, ne znamo mi fundamentalna pitanja, nijedno pravo fundamentalno pitanje, mi nemamo pravog odgovora. Što je po vama vrijeme? I da li je iluzija. Za mene postoji samo vječna sadašnjost. Po mom mišljenju. Vječna sadašnjost. Znači vi ste zapravo po onom Teslinom navođenju. To je Tesla mislio isto. Prošlost, sadašnjost, budućnost. To je sve sada. Ništa nije prošlo. Ništa neće doći. Sve postoji u toj univerzalnoj Božjoj misli. Zašto se onda čovjek osjeća, to je nekako logično, da se osjeća recimo nervozno kada razmišlja o budućnosti ili sjetno kada razmišlja o prošlosti? Dobro, zbog materialističke koncepcije života. A dobro samo kad živi u trenutku. Materialistička koncepcija života, on ima racio, ima inteligenciju, ono što su Indi zove budi. Pod inteligencijom ne mislim u inteligenciju tehničku, jel tako, test inteligencije, to nego ona inteligencija koja tumači svijet, preko čula dolaze, znači, iz okolnog prostora, dolazi percepcija i mi onda to tumačimo na određeni način. I iz tih razloga mi smo i u sreći, i u patnji, i tako dalje.